hrvatskih, naravno, 12. mandata, to je sjajan uspjeh, čak za dva mandata više nego na zadnjim izborima za Europski parlament, koji su održali u dakle, desetak mandata više za našu obitelj Europske pučke stranke, HDZ od tih 10 donosi čak 2. Znači, to je jedna stvar. A ja bih zaista želim zahvaliti za svega svim našim sugrađanima, hrvatskom narodu izvan Hrvatske koji je sudjelovao u izborima za Europski parlament. 21,5% ili kolika je već izlaznost, nažalost nije onolika koliko smo priželjkivali, koliko smo željeli, no očito da je došlo do zasićenja nakon izbora za Hrvatski sabor, ali u svakom slučaju ovi izbori koji se održavaju jednom u 5 godina, prigoda su da hrvatski građani kažu što misle o hrvatskoj europskoj politici, što misle o strankama koje izlaze pred hrvatski narod sa svojim programima, što misle o ljudima koji su na listama, a mi smo pokazali da smo Hrvatsku učinili boljom i u ekonomskom pogledu, i u socijalnom pogledu, i u pogledu strateških ostvarenja. I na određeni način ovih 6 mandata je i nagrada i za Hrvatsku u šengenskom prostoru, i za Hrvatsku u europodručju.